imam kćerku od godinu i po, koja još nosi pelene. Problem nastaje kada kažem da moj muž nekada promijene pelene curici. Čovjek smatra da je problem da otac promijeni pelene svome djetetu zato što je to žensko dijete, pa eto, kao ocu ne dolikuje da vidi stidni dijelove tijela svoga djeteta. Da li je to ispravno ili nije ispravno? S aspekta islama nije ispravno. Dijete, znači, u toj dobi, godina, godina i pol, dvije, tri godine, nema nešto što se zove avret. Pogotovo kada su u pitanju roditelji. Ako bi gledali tom logikom, onda i majka ne bi trebala da presvlači muško dijete. Ako bi gledali tom logikom, tako da, znači, odgovor je da nema ništa sporno u tome iz aspekta da otac svome djetetu od godinu, godinu i pol ili dvije godine promijeni pelene. Znači, da li bilo muško dijete ili žensko dijete, kao što majka može promijeniti pelene i mušku i žensku djetetu, isto tako i otac može promijeniti, znači, pelene i mušku i žensku djetetu.